poziv Saveza Bućkaroša Srbije i njenog predsjednika Vojislava Stamenkovića da propratimo posljednje 20. kolo ovogodišnje lige u lovu Soma Bućkom, koje se održalo u Malom Zvorniku, nismo mogli da odbijemo. Pre svega, malo popularizacije bućke kao tehnike ribolova kojom se lovi som i samo takmičenje, a drugo, dugo nismo bili u Malom Zvorniku i prelepom Zvorničkom jezeru. Posljednje 20. kolo ovogodišnje lige Srbije u lovu Soma Bućkom održano je 24. septembra u Sakaru na Zvorničkom jezeru. Takmičari su došli iz svih krajeva Srbije, bilo je to ekipa iz Mađarske, pa je ovo takmičenje dobilo međunarodni karakter. Neki su došli dan ranije, a dosta ih je došlo na sam dan takmičenja. Od 6:30 ujutru je počelo prijavljivanje ekipa i priprema čamaca i opreme za samo takmičenje. Ovog jutra ovdje su se okupili najveći majstori bućke koji danas treba da pokažu svoje umeće u lovu soma. Ovo 20. posljednje kolo je trebalo organizovati bez propusta i to je veliki izazov za same organizatore. Da li će se sve odvijati po planu, vidjet ćemo na kraju takmičenja. Sve u svemu veoma je živo, a takmičari raspoloženi. U principu svi se dobro znaju jer su se samo ove godine vidjeli 19 puta, takmičeći se međusobno na Dunavu, Tisi i Drini. Od mamaca, koliko sam mogao da primetim, bilo je školjki, durboka, zelenih lista i živih ribica. Štapovi i mašinice na koje će loviti soma su izuzetne snage i izdržljivosti. Lov soma na bućku je bila popularna disciplina među našim ribolovcima, ali je ona 2009. godine proglašena privrednim ribolovom. Kao sportska disciplina dozvoljena isključivo tokom održavanja Lige Srbije u školama bućke i tokom mešovitih takmičanja u lovu soma varalicom i bućkom. Pre početka takmičenja prisutnima se obratio predsjednik asocijacije Bućkaroša Srbije Vojislav Stamenković. Drago mi je što ste se skupili svi u ovakvom broju impozantnom. Mislim da će danas biti jedno od zanimljivijih kola lige. Mnoge stvari se odlučuju danas ovdje, bar od 2. do 5. mjesta. Propozicije ste dobili, znate svi, imate u koverti i propozicije i brojeve telefona. Dužni ste da zovete sudije kad uhvate ribu, da dođu do tamo. Ribu nećete puštati dok ne dođu televizijske ekipe da snime. Takmičenje kreće od sada od 8 časova do 14 časova. Ukoliko neko ribu bude imao u zadnjih 5-10 minuta, dužan je da prijavi sudijama. Ako ne prijavi i posle 2 donese ribu ili javi, ne računa se to. Hvala vam, bistro vam želim, samo da se pravi. I takmičenje je počelo. Ja ću ovdje sesti. 25 ekipa, 25 čamaca, buka neopisiva, juri se na sve strane. No, to će kratko trajati jer će svi, kada dođu na željene pozicije, ugasiti motore, a onda će se čuti samo bućkanje na vodi. Teren koji je predviđen za ovo takmičenje je od Brane u Malom Zvorniku do Budišića, to je skoro 7 km, a takmičenje će trajati od 8 do 14 časova. Ovo posljednje kolo će odlučivati generalnog pobednika, a ko će to biti, saznaćemo za 6 sati. Dan baš nešto nije naklonjen bućkarošima. Duva blagi povetarac koji pravi male talase, a oni ometaju rad bućke. Meteorolozi predviđaju lep i sunčan dan, što bi trebalo da poboljša situaciju na vodi. Takmičari su zauzeli svoje pozicije i zabacili. Na vodi se čuje samo bućkanje. Zvorničko jezero se nalazi na 140 metara nadmorske visine. Dugačko je 25 km i prva je veštačka akumulacija na Drini nastala izgradnjom hidroelektrane 1955. godine. Na najužem delu je široka oko 200 metara, a na najširem oko 3 km. Prosečna dubina je između 5 i 8, a najveća izmerena je 39 metara. Na ovom jezeru je ulovljeno puno trofejnih primjeraka ribe. Tu je ulovljena štuka od 18,5, smuđ od 13,5, šaran od 26, som od 87 kg i još mnogo drugih riba vrednih pažnje. Lov soma bućkom je veoma zanimljiva tehnika ribolova i zahteva dosta znanja i iskustva. Sama bućka kao alat najčešće se pravi od drveta u jednom komadu. Liči na nož koji umjesto oštrog vrha na kraju ima proširenje u vidu pečurke. Naglim trzajem iz globa šake bućka se usmerava prema površini vode. Prilikom njenog naglog zaranjanja dobija se taj reski zvuk. U zavisnosti od oblika pečurke na vrhu bućke dobijaju se različiti tonovi. Zašto ti zvukovi privlače soma? Do današnjeg dana kruže razne teorije. Neki su mišljenja da som prilikom hranjenja, naglim usisavanjem plena proizvodi sličan zvuk i zato reaguje na bućku. Kako god, bućka je proveren alat sa kojim se dobro lovi som. Razvoj tehnologije nije mimoišao ni ribolov. Nekad, ako si hteo da loviš soma bućkom, morao si dobro da znaš konfiguraciju dna, dubinu i temperaturu vode. Danas je to mnogo lakše, uz pomoć sonara koji je u mnogome unapredio ovu tehniku ribolova. Na njemu se sve vidi, od konfiguracije dna, zapona u vodi, da li je riba na dnu ili u nekim slojevima vode, na koliko metara, pa se naspram tih informacija mamac spušta na određenu dubinu. Bane i Šapca je jedan od najboljih bućkaraša u regionu i do tančina je savladao ovu tehniku ribolova. Svoje iskustva je sticao ne samo na Savi, Dunavu i Tisi, nego i na mnogim evropskim vodama, kao što reka Ebro i Minčo, gdje je lovio kapitalne primjerke za svaki respekt. Danas je veoma posvećen lovu soma, ali ga do sada sreća nešto nije poslužila. Svaki put kad krenem da dižem, on se pojavi, evo tačno. Siđe na dno. Ko zna koliko je nas pratio? Ovo je gas, ovo je gas. Gore gas. Šta? Za ovih sat i po vremena nije bilo nikakvih ulova, mada se vetar smirio i skoro su idealni uslovi. Negde oko sredine takmičenja ulovljen je prvi som. Ulovio ga je Slobodan Žimirac, koji je u tandemu sa Todorom Tošom Radosavljevićem dolazi iz Petrovaradina. Oni su na prošlogodišnjoj bućki ovdje u Malom Zvorniku pobedili i kako stvari stoje na dobrom putu su da i ovog puta ostvare dobar rezultat. 60 kantina. Bravo. Hoćeš mi dodat samo vagu? Ovo je drugi za pola sata. Drugi za pola sata. Evo. Zato. Kilogrami 770. Ovo vidi dobro boku. Šteta što neće neki veći. Majstore, po drugi put. On. Aha. On. Došao ti. Ja, vi kad sam leti. Ja sam prošle godine ga izgledao. Na prošlogodišnjem takmičenju je ulovljeno somova ukupne težine oko 50 kg. Ova godina je nešto manula, ali ne treba klonuti duhom, do kraja takmičenja ima još dosta vremena. U ovom jezeru ima puno somova, a po pričama ribolovaca ima komada preko 100 kg. Prema tome, dok god su štapovi u vodi, rezultat je neizvestan do samog kraja. Posle pola sata, otkako je ulovljen prvi som, ulovljen je još jedan, nešto manji, ali u meri. Ulovila ga ista ekipa iz Petrovaradina. Prvi je bio dug 63 cm i težio 255 grama, a koliko će biti ovaj to ćemo saznati kada ga sudija izmeri. Ovo im je danas druga riba, dok ostale 24 ekipe nemaju ni jednu. Zaista im se smeši pobednički tron i ovog puta. Savez Mali Zvornik, 24. septembar danas, održano 20. kolo Lige Srbije u lovu Soma Bućkom, poslednje kolo za 2017. godinu, 25 ekipa, vrhunski majstori, najveći majstori Bućke su se okupili danas ovde, riba nije dobro radila, promena temperature vode je uticala na ulov današnji, organizacija, videli ste, fenomenalna, puno ljudi, puno učesnika, medija, vaših kolega dosta ispratilo ovo. Bili bismo mnogo srećniji da je ulov bio veći, ali šta ćemo, to je pecaroška strast, to je ribolovačka strast, kad ima, kad nema, opet ćemo biti stalno na vodi. Inače, kažem vam, za sljedeću godinu je planirano da još 3 grada učestvuju, tako da ćemo imati 23 kola lige, što je impozantno. Ova Liga Srbije u lovu Soma Bućkom se odigrava u okviru Saveza Bućkaroša Srbije. Naš savez je od 2015. godine osnovan. Planiramo da 2019. godine održimo prvo svetsko prvenstvo u lovu Soma Bućkom ovde u Srbiji i dogovarali smo se da to bude na 3 vode, Dunav, Tisa i Drina. Učinit ćemo sve da to postignemo i mislim da hoćemo, mnogo radimo u tom pravcu i ono osnovno zbog čega smo se osnovali i na čelu na kojem funkcionišemo je to da pokušamo da vratimo Bućku u rekreativni alat. Savez Bućkaroša Srbije postoji svega par godina, ali su svojom dobrom organizacijom postigli puno toga. Bućka nekad kao rekreativni deo ribolova, danas kao privredna grana se ovim savezom sve više popularizuje. Jedan od konačnih ciljeva ovog saveza je da, pored želje da Bućku ponovo vrate u rekreativni sport, je organizacija svetskog prvenstva. Ne sumnjam da će, ako ovako nastave, za koju godinu Republika Srbija biti domaćin svetskog prvenstva u lovu Soma Bućkom. I došao je kraj 20. i poslednje kola takmičenja lova Soma Bućkom za 2017. godinu. Danas je ulovljeno samo 2 soma, za razliku od jučerašnjeg treninga gdje je ulovljeno 5-6 komada znatno većih gabarita. Nagli pad temperature vode, zatim vetar koji je duvao, često menjajući pravac, je verovatno uticao na današnji ulov. No, to je sastavni deo svakog takmičenja, pa i ovog koji se danas održava. Znači, što se to radi? Mi smo rekli Voji da ćemo mi ponovo pobediti Zvornik. Ispunilo se. Ispunilo se. Obećanje. Evo gurte moje. Slobodan je bio u pravu. Sa 2 ulovljena soma zajedno sa Todorom su drugi put za redom pobednici Bućke u Malom Zvorniku. I momci, kad se sve sabere, kako smo prošli? Fantastično. Nikad bolje od svega ostaloga. Gospodin Pajo... Ribe nije bilo, žalost, ili da? Ribe, nije ni bitna riba. Negdje da, negdje ne. Neko je uhvatio. Uhvatio neko zna i ko ume. Da. Potvrdilo se da neko zna, neko ne. Otoše nećemo sad moći živjeti. Mnogo više nas ne zna nego što zna. I takav je život. Sve o svemu jedno lepo druženje. Taj je ribolovački, umetnički. Tako je. Sve o svemu jedno lepo druženje. Jeste, druženje je fenomenalno. Ne samo ovde, nego svuda. Na svim ovim našim manifestacijama. Tako da to ne manjka. Malo smo umorni sad, ali... Bože moj. Ali duplo bolje je u Karlovcima, a od Karlovaca je bolje u Petrovaradini. Tako je. Super. To je neka naša. Pomalo su umorni, ali dobro raspoloženi petrovaradinski učesnici Bućke. Odmor je dobro došao i organizatorima, sudijama i svima onima koji su se potrudili da ovo takmičenje prođe u najboljem redu. Proglašenje pobednika ovog poslednjeg 20. kola je organizovan u Domu penzionera u Malom Zvorniku, gdje su se okupili svi takmičari. Sinoć smo imali ovdje jedno divno druženje, danas smo imali takmičenje. Meni je drago što sam, kažem, okupio moju širu porodicu. Jer mi smo svi jedna šira porodica, svi se družimo, toliko se dobro znamo i svih krajeva nas ima iz okolnih zemalja, tako da ovo je jedan veliki uspeh okupiti, ali sa pravom mogu da kažem najeminentnije bućkaroše i dalje od Srbije. Imamo proplasiranu ekipu, staru, novu, šampione iz prošle godine koji su osvojili ponovo titulu u Malom Zvorniku. To su naši dragi drugovi, prijatelji, braća, gospodin Todor Radosavljević iz Petrovaradina i gospodin Slobodan Žimirac. Izvolite, predsjednik opština će dodeliti pekar, medalje. Pobednička ekipa Todor Radosavljev i Slobodan Žimirac osvojila je prvo mesto sa 4320 grama koji je zbir ulovljenih somova. Pošto nije bilo više ulova, pehar i nagrade za drugo i treće mesto nisu dodeljene. Todor Radosavljev s ulovljenim somom od 2 kg i 550 grama i dugim 63 cm nagrađen je za najveću ulovljenu ribu. A drugi som je bio dug 60 cm i težio je 1,770 kg. Organizatori takmičenja, Savez Bućkaroša Srbije, opština Mali Zvornik i Klub sportskih ribolovaca Drinsko jezero Mali Zvornik odlično su odradili posao. Važno je reći da je takmičenje prošlo bez ikakvih problema u skladu sa pravilima. Proglašenje pobednika lige i konačan plasman ekipa bit će upriličen na Skupštini Saveza Bućkaroša Srbije u februaru sljedeće godine. Kako reče predsjednik Saveza Bućkaroša Srbije Vojislav Stamenković, sljedeće godine se planira proširenje lige za još 3 grada, tako da će do sadašnjih 20 liga povećati za još 3 kola.